Moja čast. To je sve što mogu reći. Nekad vas poznam, nekad nešto žalko sam radio. Gospodina Ružičića. Znam. To je bilo grozno vrijeme i vrijeme zla. I da bude se nikada ne ponovio. Novinari su u takvim sukobima sjedeća meta, na neki način. Prema tome, biti novinar, tada izvještavati sa kriznih područja, s bojišta, posebno, je bilo opasnije nego najveći dio kojeg. Naravno, ono najopasnije, vojne dužnosti su najopasnije. To je mali broj ljudi. Drugi nose uniforme i dao svoj doprinos. Vidjeli smo što se događalo i koliko je ljudi nastradalo, samo zato da bi informacija doprla do javnosti. A tada, u to vrijeme, kad je Hrvatska branjena 1991. godine, to je bilo jako važno jer istina se teško probijala. Probija se i danas teško, ali naša pozicija je puno bolja. Naprosto zemlja je imunija, jača je. Mala je, ali imamo nekakve svoje okvire, identitet smo uvijek imali. I u tom velikom naporu, novinari tog vremena su, naglašavam, tog vremena odigrali jako važnu ulogu. Još jednom hvala vam i čestitam. Živjeti. Svoje osobno ime i u ime obitelji pokojnog kolege Željka Ružičića izražavam zahvalnost za prijem odličja hrvatskog trolista koje ste nam danas uručili. Ovo priznanje nije priznanje samo meni, već i brojnim mojim kolegicama i kolegama koji su se kao profesionalci odazvali odmah na vojne. Mi nismo imali oružje, već su naše oružje bili slika i riječ, oružje koje je tekako pridanalo internacionalizaciji agresije na Republiku Hrvatsku i hrvatski narod.